Dobro jutro, dobro večer ili dobar dan, poštovani učenici. Danas ćemo jednu virtualnu vježbu o mjerenjima koje se provode na električnim instalacijama. Prošla vježba je bila mjerenje i ispitivanje RCD sklopke, odnosno FIT sklopke. Sada ćemo vidjeti što se još mjeri, odnosno ispituje na električnim instalacijama. Radit ćemo, odnosno, ovu virtualnu vježbu sa instrumentom Fluke 1653, koju smo prezentirali prošli puta, s kojom je rađeno mjerenje, ispitivanje RCD sklopke. Dakle, mjerenja koja se mogu raditi, mjerenje napona i frekvencije, mjerenje otpora izolacije, mjerenje neprekinutosti zaštitnog vodiča, mjerenje impedancije petlje, RCD ispitivanja, može se na ovom instrumentu još mjeriti, odnosno ispitivati redoslijed faza i mjerenje uzemljenja. Mi ćemo preskočiti ovo prvo, to je mjerenje napona i frekvencije. To nije nekakva obveza, pa ćemo to malo premotati. Dakle, premotat ću to. Sljedeće mjerenje The integrity of insulation is critical for the Dakle, otpor izolacije je ključan za instalaciju. On vam pokazuje da li ste negdje zarezali izolaciju vodiča. Otpor izolacije se mjeri između, dakle stavi se instrument na područje onaj R ISO, evo vidite ovdje, tu je područje, i mjeri se dakle da li je nekakav kabel zasječen. Prilikom polaganja električnih vodova kabela može se desiti da oštetite njegovu izolaciju. Ovaj instrument će to pokazati. Idemo, dakle, on mjeri pri određenim naponima, dakle pušta ispitni napon, to može biti 1500, 250, 100 ili 50 V, to je samo za komunikacijske kabele. Prilikom mjerenja otpora izolacije moraju se odspojiti svi uređaji, znači dimeri, tajmeri, starteri i tako dalje. I onda se također ovaj instrument ima detektor mrežnog napona. Ako postoji negdje mrežni napon, upalit će se ovaj tu znak. Dakle, trebate odspojiti sve vodiče, sve lampe, sva trošila, ostaviti uključene osigurače i prekidače. Evo, ovdje je sad pokazan neispitni napon, vidite, i otpor, koliki je otpor izolacije. Dakle, treba ispitati sve što izlazi, ajmo reći, iz razvodnog ormara. Minimalni otpor izolacije se određuje sa standardima. Sada ću samo pokazati, evo, na primjeru mjerenja, otpor izolacije, ovo je jednostavna tablica gdje se upisuje otpor izolacije. Evo vidite ovdje. On je u ovom slučaju veći, u ovom jednom mjerenju, veći od 9,9 megaoma, zadovoljava
jer je traženi otpor izolacije, ako se sjećate iz predavanja, za niskonaponske kabele 0,5 megaohma. A ovdje je veći od 9,9. Dakle, to je u redu. Mjeri se između faze i nule i faze i zaštitnog vodiča. Idemo dalje. Sljedeće mjerenje neprekinutosti vodiča. Obično se provodi neprekinutog zaštitnog vodiča tako da se sklopka stavi u položaj RLO. Dakle, potrebno je odspojiti vodič sa izvora i provesti mjerenje. Neprekinuta zaštitnog vodiča, prije nego što se pokrene mjerenje, se, ajmo reći kratko, spoje ove dva izvoda da se pokaže da je nula, odnosno, evo, zero, nula, da se vidi, da se, ajmo reći tako, umjeri instrument. I onda se može provesti, znači, ispitivanje zaštitnog vodiča, neprekinutosti zaštitnog vodiča. Zašto je to bitno? Zato što taj zaštitni vodič, rekao sam, to sam spominjao na predavanjima, štiti vas od strujnog udara. Dakle, on može nekom spasiti život i najprije se u pravilu on ispituje. Da li je on negdje u prekidu, da li je negdje prekinut, jer onda nemamo zaštitnu funkciju u električnoj instalaciji. Sljedeće ispitivanje je mjerenje otpora petlje ili impedancije petlje. Dakle, mjere se otpor petlje u strujnom krugu da bi se u biti odredilo da li će na vrijeme izbaciti osigurač. Jer u slučaju kratkog spoja osigurač ili prekidač moraju u propisanom roku izbaciti. Mjerenje se provodi u razvodnom ormaru ili na glavnim izvodima. Obično se mjeri između faze i nule i faze uzemljenja. Mjerenje se obično provodi tako da se na svakoj utičnici stavi ovaj utikač. Ovo je, pošto je sniman u Engleskoj, oni će koristiti ovakav utikač u utičnicu i ta utičnica će pokazati svoju impedanciju petlje, dakle otpor kojem se kabel suprotstavlja prolasku struje. I taj će otpor također pokazati kolika će biti struja u slučaju kratkog spoja i onda možemo vidjeti da li taj osigurač će izbaciti, hoće li on izbaciti. Dakle, to je bitno da se vidi da li osigurači tu odgovaraju primjeni. Što se može napraviti ako je, recimo, prevelika struja osigurača i u slučaju kratkog spoja on neće izbaciti. Može se zamijeniti osigurač i staviti manje ampera, osigurač sa manje ampera ili sa drugačijom vremenskom karakteristikom. Sada ćemo da vidim rezultate mjerenja, ili sam ih već preskočio. Dakle, ovo ćemo preskočiti, preskočio sam rezultate mjerenja. Evo, pokazat ću vam u ovom ispitnom listu rezultati mjerenja otpora impedancije, odnosno otpora petlje. Evo ga tu, izmjerena impedancija 1,78 ohma,
Struja greške 129 ampera, a ovaj osigurač isklapa na 96 ampera u ovom vremenu. To je propisano standardom za 0,4 sekunde, ovolika će biti struja isklopa. Ako teče 129 ampera, dakle on će isklopiti. Ovdje 130 ampera, on izbacuje na 96, ok, isklapa. Evo, to je mjerenje impedancije petlje, odnosno otpora petlje. To ja kao projektant obično proračunavam i evo ovdje se to mjeri. Sada ćemo preskočiti ispitivanje RCD sklopke i otići ćemo na mjerenje otpora uzemljenja. Jer smo ispitivanje RCD sklopke prošli. Dakle, oznake RE, na engleski R. TT systems rely upon a sound connect. Dakle, prije mjerenja otpora uzemljenja treba odspojiti uzemljenje od instalacije i provjeriti lokalne propise. Zapamtite, dakle, da se mjerenje otpora uzemljenja ne provodi pod naponom. Evo, kako odspojiti instalaciju? Na ovome LPS-u ili gromobranu vidite, kod nas su drugačije ove spojke, odspojite gromobran ili LPS sustav od uzemljenja. Zatim, trebate zabiti sonde i postaviti ih na određenoj udaljenosti. Izmjerite otpor uzemljenja, evo tu je 0,2 ohma, to je dosta dobro i to je ok za naše standarde. Dakle, otpor uzemljenja treba biti što manji. Ja ću vam pokazati sada na ovom tu ispitnom listu otpor uzemljenja. Evo ga, ovdje se prikazuje, ako vidite. Ko u ovom ispitnom listu, otpor uzemljenja je bio 1 ohm. Opet dobro, jer ajmo reći do 5 ohma je čak dobro. Naravno da je bolje što manje, ali u ovom slučaju nije bilo tako malo uzemljenje. Evo, u biti to je ono što sam htio pokazati od tog instrumenta, odnosno od tih mjerenja koje se provode. Za ovu vježbu, to je još jedan za samo provjeru i to će biti, by connecting the blue... to će biti gotova ta vježba. Imajte na umu, evo, da je ovo bilo tako kako je, virtualno, u ovim uvjetima sam se potrudio da vam ovo prikažem najbolje kako mogu. Evo, toliko od mene i vidimo se, nadam se, na maturi.